Pobjedi humanosti, rekao bih i to iz aspekta bezuvjetne i nesebične pomoći jednoj djevojčici koja je strani državljanin, priča je počela tijekom srpnja ove godine pozivom ministra jedne nedelje prema meni. Vrlo teško stradala djevojčica sa mutilirajućim ozljedama, naravno neupitno, istog časa organizirali smo prijevoz u našu ustanovu. Proces liječenja izuzetno težak, dugotrajan, kompleksan, trajao je sve do danas. I humanost iz aspekta nesebične, predane i plemenite pomoći stručnjaka drugih zdravstvenih ustanova, jer je u liječenju i skrbi djevojčice kroz svih ovih 5 mjeseci bila potrebna pomoć drugih stručnjaka iz drugih ustanova koji su neki od njih među nama. Dakle, želim naravno iz ove pozicije zahvaliti svim onima koji su učestvovali i koji su omogućili vrlo konkretno da mi danas ovdje budemo i da ovaj ishod bude ovakav. To inače ne bi bilo moguće bez takvog pristupa. Želim zahvaliti dakle Ministarstvu zdravstva i ministru osobno na podršci i u ovom slučaju, ali i naravno ispred klinike u podršci. Zaista raritetni uspjeh. Ono što je bilo ključno, mi svi znate da je to 25.7. glavna priča o lokalnim medijima, nacionalnim medijima, društvenim mrežama bila ta teška prometna nesreća kod Slavonskog Broda i kako je bio veliki broj osuđenih, premijer sa užim kabinetom išao vidjeti što se može pomoći. U trenutku kad je naš ministar profesor Beroš ponudio pomoć, ekipa je Slavonskog Broda je signalizirala da ima ozlijeđenih, ali da je daleko najteži pacijent u bolnici Djevojčica koji je tada dan došao iz Slavonskog Broda nakon što je pregazio kranu. Nažalost, tu završava probavna cijev, tu završava motečni trak, tu završava reproduktivni trak i naravno da ne možemo pokazivati sve slike kada je briljantno tehnički riješeno i na kraju zadnja operacija je bila zapravo spajanje svega ovoga ovih otvora na tržišnom centru, rekonstrukcije, možemo krenuti u fazu rekonstrukcije. Bio kapitalno ovo da bi bio kolega Krasi, njegovim timom Pašićara, pa molim Roka da taj dio. Sam je Bog je sačuvao da je ostala živa, ostalo su doktore uspjeli napraviti. Stvarno su svi ljubazni prema nama i prema Anđeli. Naročito jer ona je ta koja je 24 sata ovdje provodila. Ja sam samo svaki dan na par sati dolazila. Stvarno nemamo nikakve loše i negativne komentare. Sada su tek shvatili njihov uspjeh. Ovo je uspjeh veliki za nas i za ovu bolnicu. Ja mislim da su tek sada svjesni koliko su oni njoj pomogli, kako je to bilo jako teško, da je dijete bilo život u pitanju. Hvala Bogu, ostala je živa i sa svim normalnim funkcijama što može da obavlja. Šta da kažem drugo, hvala vam svima i kada idete doma? Evo čim ovo obavimo, idemo. Čekamo. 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 Anđela reći tu rečenicu možda, ha? Anđela, ćeš ti nešto reći? Što vam reći kako se danas ti osjećaš, kako je? Si sretna, se veseliš tebi? Da. Raduje se, ide svojim bratu i drugarima svojima. A što ćeš prvo napraviti sad kad dođeš doma? Igrati se. Dugo je ovo sve trajalo. Ko ti je najviše palio? Da igrati. Još da se zahvalim za udrugu Ljubav na djelu i gospođi Suzani što su nam, što se tiče smještaja u Zagrebu, što su nam omogućili i svima koji su nam bili podrška i svaki vid pomoć nam. Svima hvala i mama, što je vam u ovim danima neizmjerno?